Hvala, Isuse Marija. Stigli daroviti za Božić, biti jedan dar Hvala puno. u iznosu od 500 kuna Od srca puno hvala. od Biljane Biljana, puno hvala, zahvaljujem, želim ti svu sreću, mir, Prše. blagoslov, puno zdravlja, veselja, Bog vidje, blagoslova. I kud god išla sretna, odšla sretno, došla i ostala sretno. Evo ti. Sad mi je malo, evo ti 200. Evo ti još 200. Izvinjavam se, snimak je nikakav, ali nemam 100 ruku. Nemam. Voljela bi kada bi došla, kad bi prolazila kroz Udbinu da navratiš kod mene, da te vidim, da ti zahvalim i uživo. Evo ti još 100. Hvala puno od srca. To je 500, je li tako? Jeste. Eto ti. Od srca hvala. Želimo ti sretan Božić. Hvala i ja vama, puno sreće, zdravlja, I sve mira. blagdanje. I sve najbolje. Jel sve pod kontrolom, drva imaš? Jeste. Zahvalna sam od srca vam, puno, puno hvala. Inače, kako si? A nisam dobro ni. Šta je reći? Ruke me bole i noge, ne mogu nikako. Pa, bil gripa ili? Ma kako gripa, nema meni korone, nemam ja toga. Ja se toga ne bojim i Bog čuva i ne čuva i vas, sve zajedno. Korone se znači I ne plašiš. cijelu, ma kakvi nema, ništa se ja toga ne bojim. Ja nikuda masku ne nosim, ništa. Ništa, ne poštuješ mjere. Ne da ne poštujem mjere, ne. A kako ja moram nositi masku? Ne da ne poštujem mjere. Ali ja spasitelja gledam i ja u njega vjerujem i molim ga da prestane u cijelom svijetu i da svako ozdravi, kogod boluje, da Bog pomogne s liječnicima, nekih blagoslovi i cijeli svijet. Biljana, od srca ti hvala i svim mojim donatorima, svim dobrim ljudima koji se sjetli i za dar, a i što me se sjetite, eto. Eto narode, lijep vam pozdrav od Brankice. Puno Idemo sreće i dalje. mira i obilje, obilje Božjeg blagoslova. Eto ga, I Branka. molim za vas, i molit ću i postim za vas i postit ću. Jaran moj, pozdrav. Od srca vam sve najbolje. Drž se.